10 je sati i 33 minute. Dobar dan vam želim. A sad ćemo o nečem jako zanimljivom i jako korisnom za sve nas, a posebno za OPG-ovce. OPG2Go, internetska stranica koja je prva u Hrvatskoj kreirala online aukciju proizvoda hrvatskih proizvođača namirnica. Sa mnom je gospodin Dejan Grepo, osnivač, koji će nam reći više detalja. Ovako, znači, pokrenut je portal koji je online za korištenje od 17.4. OPG2Go, koji je stvarno u vrlo kratko vrijeme, u nekih 2 tjedna, već bio povezao sve županije po Hrvatskoj sa različitim proizvođačima, gdje danas već imamo preko 100 registriranih proizvođača, znači od OPG-ova, mesara, ribara, znači svih proizvođača namirnica u Hrvatskoj. Dakle, prvo je nastao portal koji je u kratkom roku jednostavno buknuo. Ugodno nas iznenadilo i eto koliko je odaziv ljudi, znači u nekih 20 dana smo imali preko 15.000 posjećenih posjetitelja na stranici, koji su preko 100.000 stranica otvorili na našem portalu, što znači ono, klikova imali na stranici preko 100.000. Aplikacija je skinuta isto tako preko 700 puta, znači aplikacija online možda nekih 2 tjedna, tako da stvarno se projekt razvija izvrsno. Svaka čast ekipi. Kao što sam rekla, otišli su i korak dalje pa su napravili prvu online aukciju proizvoda. Prva online aukcija namirnica u Hrvatskoj, gdje će se moći registrirati, znači svi proizvođači namirnica, isto tako i otkupljivači koji mogu biti od trgovina, trgovačkih lanaca, restorana ili nekih privatnih otkupljivača koji preprodaju na tržnicama, i moće se nadmetati, znači, za otkup većih količina proizvoda. Fantastična ideja je u pitanju i OPG-ovima će itekako pomoći. Stvarno uvelike će pomoći, jer eto, godinama već slušamo kako se poljoprivrednici žale da ne znaju gdje će prodati, na primjer, znate i sami, svake sezone propadaju mandarine, jagode, tako dalje, jer jednostavno ne znaju kome i kako ponuditi veće količine, jer su ograničeni s nekim marketingom ili tako, a ovdje će sve biti javno dostupno. Inače, ono što je jako bitno, gospodin Dejan nam je rekao da postoje 2 vrste aukcija. Prodajna i nabavna aukcija. Prodajna aukcija je kada proizvođač nudi, sada za primjer, tonu krumpira, želi prodati i on postavi minimalnu cijenu za aukciju i vrijeme trajanja aukcije. Znači on postavi, tona krumpira, recimo 3.000 kuna minimalno šta će to prodati. Nakon toga svi otkupljivači koji žele otkupiti taj proizvod mogu ponuditi samo 3.000 ili 3.100, 3.150, ali bit će i obrnuta aukcija, što će otkupljivač moći kreirati. To je nabavna aukcija, gdje će naprijed neki veletrgovac, trgovački centar ili restoran možda tražiti da mu treba, 100 kila tunjevina recimo, i napisat će da je maksimalna cijena recimo 10.000 kuna što će ponuditi za to, i nakon toga će proizvođač, to je naprijed sada ribar u ovome slučaju, moći mu ponuditi, znači, sve niže ispod 10.000 kuna. Dakle, sistem nadmetanja je u pitanju i koncipirano je odlično, a mi kao obični ljudi isto tako možemo kupovati proizvode. Kupac, znači, može kupovati normalno da dodaje u košaricu što želi i naručuje na svoju adresu, to uvijek stoji. Što se tiče aukcije, isto tako, kupac svaki može doći i nadmetati se u aukciji, samo jedno što je tu obvezatno je registracija sa svim svojim osobnim podacima. A OPG2Go iz tjedna u tjedan odlično napreduje. Već imamo 2 velika trgovačka lanca koja su registrirana, koja su spremna otkupljivati, znači, proizvode preko aukcije za njihove poslovnice. Ti trgovački lanci imaju preko 50 svojih marketa, dućana po Hrvatskoj. I eto, stvarno imamo sada i sve više sa većih proizvođača OPG-ova registrira, koji isto imaju velike količine namirnica, tako da u nekih 2 tjedna bi, ja mislim, to trebalo, mi smo stavili nekih 20 dana, ali kroz 2 tjedna bi, ja mislim, trebalo to startati, da zaživi i da krenu prve aukcije. Eto ljudi, sve ste čuli. Dakle, www.opg2go.com je stranica na koju trebate otići. Ovaj to go je 2 pa go, tako da evo, čisto da znate. Za 2 tjedna će aukcije zaživjeti. Gospodin Dejan je naglasio i da budete jako strpljivi s obzirom da ima jako puno registriranih korisnika, pa treba 2-3 dana dok kroz sustav prođete. Ali nakon što se to dogodi, spremni ste za nadmetanje.
Moram još jednom reći, fantastična ideja. I moram, kako ja to inače radim, zapljeskati ekipi. Neke ovakvih stvari što više.